Dobar dan, poštovani učesnici i gosti Viva Film Festivala. Dozvolite da se predstavim, ja sam ataše za kulturu ambasade Ruske Federacije u Bosni i Hercegovini. Zovem se Anastasija Gajdalenog. Prije svega, htjela bih da se zahvalim organizatorima na ovako lijepoj prilici da budem član međunarodnog žirija. Ovo je prvi put za mene da učestvujem u sličnom događaju u takvom svojstvu i to je za mene ogromna čast i zadovoljstvo. Ja sam dugo čekala ovaj festival, vjerujem kao što je svi mi, ali sada ne bih željela da pričam previše o aktuelnoj situaciji jer je svima dobro poznata i svi dobro razumijemo koliko je pokvarila naših namjera i planova. Ali ja sam uvjerena da će sve ovo proći i iskreno se nadam da će se to desiti što prije. A umjesto toga, ono što stvarno želim da kažem je, i to želim da naglasim, da u ovim okolnostima svima nam treba što više svjetlosti i dobrote. I to je upravo ono što nudi Viva Film Festival. A ja sam odgledala 10 filmova o ekologiji i ti filmovi traju od 2 do 40 minuta. Toliko su lijepo snimljeni da mi 100 puta padalo na pamet da bi te radove trebalo sinhronizovati kako bih ja mogla vidjeti sliku što duže umjesto čitanja teksta. Veoma je bitno gledati slične filmove jer oni otvaraju nam oče na stvarnost u kojoj živimo. Mi moramo biti svjesni, a i savjesni prema svijetu oko nas. Moramo znati što više o prirodi, moramo učiti od nje. Ja sam primijetila sjajnu ravnotežu između lijepih slika, zanimljivih informacije i muzike koje prati filmove. Ima različitih filmova, ima takvih koje gledaš i samo odmaraš uživajući u ljepotu. Ima takvih nakon kojih počinješ da razmišljaš o tome kako je stvoren svijet, o tome kakvu ulogu u njemu igramo mi. A ponekad su bili filmu koje su teške za gledanje, ali to naravno ne znači da moramo učutkivati probleme o kojima se priča u tim filmovima. Nema sumnje da su sve teme aktuelne i treba više govoriti o njima. Ali najvažnije što bih željela podvući je da ove filmovi šalju snažnu poruku čovječanstvu. Čuvajmo prirodu. Čuvajmo sebe. Hvala vam na pažnji.